Ramazan je deveti mjesec u islamskom kalendaru. To je za islamske vjernike sveti mjesec jer je u njemu počela objava Kurana u Mubarek noći kadra. Ramazanski post je treći od pet stubova islama. Za vrijeme Ramazana islamskim vjernicima je od zore do zalaska sunca zabranjeno konzumiranje bilo kakve hrane i pića, uključujući vodu, kao i tjelesna uživanja. Po riječima poslanika Muhameda, uz jelo i piće stvari koje kvare post su laž, psovke, ogovaranje, kleveta i strasten pogled. Od vjernika se očekuje da što vjernije slijede učenje Muhameda, što uključuje i nastojanje oko boljih međuljudskih odnosa. Važnost se pridaje čistoći misli i dijela. To je mjesec Kur'ana, mjesec namaza, intenziviranog namaza u džematu. Mjesec kada u stvari, da ne nabrajam sve ove ibadete, mi oblikujemo svoj karakter u pozitivnom smislu. Mjesec kada smo najviše svjesni dragoga Boga, a samim time mi se drugačije ponašamo, odnosno imamo drugačiji odnos i prema dragome Bogu i prema sebi i prema drugim ljudima. Jer ta svjesnost dragoga Boga u stvari je najbolja i najveća brana između čovjeka i grijeha. Najbolja brana između onih ljudskih prohtjeva koji škode, štete ljudskoj duši i ljudskom tijelu. Zapisane su riječi poslanika Muhameda: ko nahrani postača imaće nagradu, kao i onaj što je postio, a postaču nagrada neće biti umanjena. Post se prekida u trenutku zalaska sunca. Taj dnevni obrok zove se iftar i dobro je djelo organizovati iftar za prijatelje i rodbinu. Dakle, kada završavamo dan posta, iftar obično to činimo u krugu svoje uže ili šire porodice, mada u posljednje vrijeme postoji istina tendencije za organiziranjem iftara u što većem broju, dakle, i sa komšilukom, sa svojim najbližim. Vjernik u Ramazanu daleko, daleko aktivniji u odnosu na druge dane. Dakle, i pored svih ovih obaveza, da tako kažem, ne osjeća on nekakav tu poseban umor. On to radi sa zadovoljstvom. Muslimani ovom mjesecu mole na večer u džamijama dodatne molitve teravije, koje su do tri puta duže od dnevnih. Teravija namaz nije obavezan, već dobrovoljan. Postoji dnevne molitve koje vjernik obavlja. Pet dnevnih namaza, njihovo vrijeme je isto. Sabah namaz, jutarnji namaz, njegovo vrijeme je od zore pa do izlaska sunca, dakle to je taj period. I tako dalje, svaki namaz. Jedino, kao što sam sad malo prije rekao, u toku Ramazana imamo noćni namaz nakon jacije namaza, kada nestane sunčeve svjetlosti, i još teravih namaz. A postiji se od zore do zalaska sunca. Dakle, prije zore može vjernik obaviti molitvu, odnosno klanjati dobrovoljni namaz, i to čini, svakako koristi priliku noćni namaz, ali mu nije obavezan. Obavezan je ovaj sabah namaz koji se obavlja od zore do zalaska sunca. Ramazanski post traje 30 dana. 2. maja islamski vjernici proslavit će radost Bajrama u krugu porodice i prijatelja.